55 radnika komunalnog poduzeća Ljubuški više od godinu i pol dana nisu primili plaću, a poduzeće trenutačno radi po inerciji. Nakon što je revizorsko izvješće utvrdilo milijunske gubitke, čeka se potez općinskog vijeća. Firma pravi iz mjeseca u mjesec gubitke. Dakle, ona uopće ne posluje ni u nekoj pozitivnoj nuli, već u teškim gubicima, tako da ovo stanje neodrživo. Ljudi su na granicama pa svega, recimo, i zašto dolaze na posao ili imali razloga. 20 mjeseci bez plaće, radnici bez nade, baš kao i ljeto prošle godine. Ne mora se više izdržati, ja više neću raditi bez plate. Uostalom, ne mogu raditi više bez plate. Kada su u štrajku upozoravali poduzeće Tone, nitko ih nije pozvao na razgovor. 55 radnika komunalnog poduzeća Ljubuški danas više nema s kim pregovarati. Ravnatelj je napustio funkciju, nadzorni odbor je u ostavci. Koni se, ne mre, to bi sobiti, ja mi konam pa sobiti. Sad mora živ. I evo, već sad su odrađeno 50 tužbi, ljudi su sjeli na račune, jer druge nema. Nema s kim pregovarati, kako smo već najavili. Tako da se ciklus opet ponavlja. Od 2009. godine, kada je osnivač općina sporazum o prikupljanju i odlaganju otpada potpisala s privatnom firmom, ovo poduzeće godišnje gubi 20% svoje dobiti. Bio je to i gubitak monopola, siguran put do financijske propasti. Revizorsko izvješće je utvrdilo, opravdana je sumnja u sposobnost da komunalno poduzeće može nastaviti neograničeno poslovati. U zgradi općine o tome nevoljko komentiraju. Pred kameru se odazvao samo jedan vijećnik. Javno zna kako je to upravljalo 20 godina, zna se većinom ko je bio upravi toga poduzeća. Ja molio sada da se na idućoj sjednici ne raspravlja o tome ko je odgovoran, ko nije, nego da se pokrene procedura da se poduzeće dovede na stabilne noge. Dugovi su porasli na skoro 9 milijuna maraka približno godišnjem općinskom proračunu. Ujedno je to bio alarm za sazivanje sjednice vijeća na kojoj će se po riječima predsjednika Tonije Kraljevića, koji nije imao vremena za snimanje, pokušati iznaći rješenje za radnike. Oni su do tada prepušteni sami sebi.